Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Ljeto u mreži, u kojoj vam donosimo zanimljiva događanja iz različitih dijelova Lijepe naše. U Ljetu u mreži pratimo festivale, koncerte, različite zabavne, sportske i kulturne manifestacije diljem obale i kontinenta. Giganti od Lego kockica izlože i na Zagrebačkom Velesajmu. Razgovarali smo s frontmenom Prljavog kazališta Mladenom Bodalcem. U današnjoj emisiji donosimo izvještaj s koncerta popularnog mladog gitarista Petra Čulića, a popratili smo i razvojne projekte, općine Kliste, mnoge zanimljive manifestacije i turističke atrakcije u kojima možete uživati u narednim vrućim ljetnim danima. Sve detalje provjerite u današnjoj emisiji Ljeta u mreži. Zagreb je dobio najveću evropsku međunarodnu izložbu modela od Lego kockica Invazija giganta. U šestom paviljonu Zagrebačkog Velesajma smješano je preko 100 nevjerojatnih modela, uključujući repliku Titanika od 11 metara i Batmobila u mjerilu 1:1 od 900.000 kockica. Tu su i figure poznatih sportaša, superheroja, bajkovita zona, jednom riječju, Lego carstvo za djecu i odrasle. Zagrebački Velesajam domaćin je najljepših i najvećih Lego modela iz cijele Europe, te funk zone za igranje. Ljubitelji superjunaka zasigurno će se oduševiti rekonstrukcijom Batmanovog vozila u dužini od čak 7 metara. Osim ove atrakcije, tu su jedrenjaci iz serije Lego, Forum Romanum, Londonske kućice, Kuća Mickeya Mousea, a sve je sastavljeno od legendarnih legića. Srdačan pozdrav sa Zagrebačkog Velesajma iz carstva Lego svijeta. Sutra će se za posjetitelje otvoriti u 9 sati najveća putujuća Lego izložba koja putuje svijetom. Radi se o 2500 četvornih metara u koju izložbu je uloženo 7 miliona kockica i bit će otvorena sve do 30.9. u gradu Zagrebu. Zagrebački Velesajam u skladu sa strategijom internacionalizacije ulagao je puno napora i rezultirali su ovom prekrasnom suradnjom sa našim partnerom iz Poljske. Hvala Rafalu na povjerenju i vjerujemo da će Zagrepčani i svi gosti grada uistinu uživati u ovom prelijepom projektu. Ova izložba nije samo interaktivnog karaktera. I prilika da se pogleda ono što se može napraviti od Lego kockica, što će sigurno sam vratiti u djetinjstvo i naše tate koji će sa svojim djecom ovdje boraviti, a vjerujem cijele obitelji nekoliko puta za vrijeme cijele izložbe. Zagrebački Velesajam ovime uistinu doprinosi jednoj interakciji, jednoj zanimaciji od ponude programa koji se može naći u gradu Zagrebu i spremni smo uvijek pomoći kada se otvori neka nova prilika da budemo na usluzi i društvenom i poslovnom segmentu. U moru raznovrsnih modela posebno impresivan je Batmobil. Iza mene je najveći model izložbe, to je rekonstrukcija Batmobila, Batmanovog automobila. Mi smo ga radili pola godine, a u projekt je bilo uključeno 14 ljudi. Batmanov automobil sačinjen je od 900.000 Lego kockica u omjeru 1:1, u dužini od 7 metara. S obzirom na mnogo različitih modela od Lego kockica, mašte i kreativnosti ne nedostaje, a inspiracija se pronalazi u svakodnevnom životu, naglašava organizator izložbe. Na ovoj izložbi možete saznati puno informacija iz znanosti, povijesti i drugih polja i sigurno ćete s tim informacijama s ovog mjesta izaći pametniji. Cijeli projekt počeo je prije 6 godina. Dječja igra bila je dokaz da ima nečeg magičnog u ovim šarenim kockicama. Cijeli projekt počeo je prije 6 godina, kad je moj mlađi sin imao 3 godine. On je tada dobio svoje prve Lego kockice i ja sam u njegovoj igri s kockicama vidio nešto nevjerojatno. Moj se sin duže od jednog sata igrao s Lego kockicama. Brojne generacije odrasle su slažući građevine od popularnih legića. Uz ove najpoznatije kockice, povratak u djetinjstvo je neizbježan. Njihove pjesme obilježile su sve važne segmente naših života. Moj bijeli labude, tu noć kad si se udavala, sve lako kad si mlad, lupi petama, s vremena na vrijeme, samo su neke od njih. Brojni koncerti, albumi, nastupi ispunjeni su snažnim emocijama koje su ih, kako kaže frontman hrvatskih Stonesa, gurale naprijed svih ovih 40 godina. Oni su svima dobro poznati Prljavci, a mi smo ugodno porazgovarali s frontmenom ove grupe, Mladenom Bodalcem. 40 godina karijere je jedna impozantna brojka. Kako se osjećate? U 40 godina, rekli ste, mislim, to je ono, fascinantna brojka, zapravo zastrašujuća. Kad se pogleda u jednom ljudskom životu, a 40 godina rada je jako puno, morat ćete priznati i na svijetu. Malo tko na svjetskoj sceni se time može podičiti. Mi smo ponosni na to vrijeme iza nas
i radosni zbog toga. Eto, malo žal postoji zato što je tako uz rock'n'roll vrijeme prebrzo prošlo. Ali smo imali tu sreću da su nam se ostavili svi naši snovi, da smo živjeli život koji smo sanjali, koji smo htjeli, u kome smo se pronašli, uz koji smo bili veseli, uveseljavali sebi i svoju publiku i morat ću da priznati da je to velika sreća u jednom ljudskom životu. Laska li vam to što vas uspoređuju sa popularnim Stonesima? Pa oni su, svako se ikada jedan puta popeo na pozornicu, a pogotovo kome je pozornica život, zna da Rolling Stonesi koračuju prvi, a cijeli svijet za njima. Ne samo mi u Hrvatskoj, nego cijeli svijet za njima. I mene veseli u svom slučaju da je ostak Mick Jagger neki dan poslavio 75. rođendan. A 5.7. su bili u Pragu. Ja nisam rođen, ja bio sam na prošloj turneji u Spielberg u Austriji. I nešto, mislim, pogotovo što su meni oni posebno dragi, moj prvi singl koji sam kupio u životu, dakle, singlica, ploča, bila Honky Tonk Woman. I doista mislim da je to dan danas na drugoj strani, na best strani je bilo You Can't Always Get What You Want. Sad smo pjevali Mick Jaggeru na stadionu u Rusiji, na utakmici Hrvatska-Engleska, su mi napisali da ne može uvijek dobiti ono što želi, You Can't Always Get What, po njihovoj pjesmi. Eto ga, zbog toga su mi Stonesi jako pjevali sa srca, pogotovo što su to žele majstori svog zanata i kada pa tako, te pove. Evo jedna turneja, prvi grad u kojem ste bili bio je Osijek. Možda o tome zašto ste baš Osijek odabrali kao onaj prvi i malo zapravo cijeloj turneji emocije, vas, publike. Pa ta emocija je ono što nam se sve to vrijeme, svo ovo vrijeme drži. Mi smo imali tu sreću baš te povezane s publikom, ljudi su se prepoznavali u našim pjesmama. Pa jedna ti se pjesma najčešće svidi zato što se u njoj prepozna čovjek. Na taj način nam se sviđa i Purple Rain i Satisfaction i poruke pjesama su one koje nas pokreću, koje čine to da danas je pjesme svidi. Osijek je u svakom našem itinereru, na svakoj našoj turneji je zastupljen. To smo prvi puta svirali njihovu novu sportsku arenu. Atmosfera je bila odlična, znam da je bila prepuna dvorana, ali smo ubrzo nakon 2-3 dana već bili u mislima jer smo krenuli na put za Australiju. 9. veljače, slično se zapamtio, 9. veljače je bila dvorana Osijek, a 13. veljače mi smo krenuli Zagreb, Doha, Perth, pa iz Perth, Melbourne, Adelaide, Brisbane, Sydney i sve grada koje smo obišli. To onako ugodno uspomeno, bili nakon 25 godina, nakon 20, ne znam, za 24. pa 94. znači 2004. 2020. Nakon 24 godine smo došli ponovo u Australiju. Iznenađeni i ushićeni kako su pjesme dolazile do nakraja svijeta, naše pjesme, da se ljudi radili cjelokupan opus benda, sve što se sa bendom događalo i da neki novi ljudi, neki novi su došli na te koncerte koji su bili prepunjena, predivna uspomena i predivna atmosfera. Kasnije uslijedila odmah potom američko-kanadska turneja, 7 koncerata, mjesečno na zapadnoj obali, ovdje Toronto, Chicago, New York, tamo San Francisco, Los Angeles, Vancouver, Kanada, Calgary. Isto bilo uspješno i velim, onda i ta putovanja i te jet lagove i sve je lakše nekako se nositi sa time kad su koncerti odlično posvećeni, kad su atmosfere na koncertima dobre i kad su sigurno da vjetar u leđa, da budeš u polju i da sve to skupo ima smisla. Evo možda malo usporedba emocija, vaš prvi koncert u Zagrebu i sad nakon zapravo toliko godina opet ova turneja, koncerti, je li se tu malo publika, emocije? Kako je bilo na početku, kako je sada? Na početku čovjek mlad, puno iskušenja, puno neiskusan.
samo znaš da voliš to što radiš, da te ljubav prema glazbi, da te pokreće. Željan si uspjeha, željan si slave, naravno. Neko veće, neko manje, mjeri, različito ljudi tumače taj svoj poziv da se penju na pozornicu i da nešto rade, glumci ili pjevači. Uopće ta glazbena scenska umjetnost. Prema tome, u to vrijeme ne znaš što će život donijeti, ne znaš je li to uspješno, nema toliko ljudi, nije možda toliko interes i ovako ovo, ali ti ono sanjaš doma pred ogledalom. Ja sam kao klinac imao češalj jedan na koji sam, to mi je bio mikrofon i ja sam održao koncerte, ali sve one iznad 100.000 ljudi na više, ne, ove male klubske nisam ni svirao. A danas je puno sve izvjesnije, vremenom si se dokazao, vremenom si svjestan da su ljudi na tvojoj strani, da vole to što bend radi. Ali eto, prošle su godine koje se ne mogu vratiti i sve to se tako mora i tako se i mora događati. Koji je ključ vašeg uspjeha prljavog kazališta? Teško je jednoznačno nešto odrediti, ali ja pretpostavljam pitati za tu dugovječnost benda. Ključ toga je baš zato što smo nalazili na dobar prijem kod publike. I taj uspjeh nas je pokretao i taj nas je uspjeh hrabrio da ne stajemo na svom putu. Druga stvar je ono što smo doista, što sam malo prije vam rekao, da smo ostvarili snovi, da smo se kroz to realizirali kao ljudi i onda smo uvijek imali respekt prema tom uspjehu, nastojeći da ga nikada ničim ne umanjimo, da ne potamnimo sjaj. Benda, svi članovi koji su se mijenjali, koji su razvojali, uvijek nam je ispred svi bio prljavo kazalište najsvetije, a onda naši nekakvi pojedinačni interesi, ali bend smo štitili uvijek i vazda. I tako mislim da taj uspjeh od publike, da su ljudi prepoznali tim pjesmom, da su te prihvatili kao svoje, da ih još uvijek ničim izazvani dolaze rado poslušati, da su one žive s nama, da žive u ljudima, to mislim da je temeljni razlog dugovječnosti benda. Ovo je zapravo malo rock'n'roll u Hrvatskoj. Mislite li da je sad ipak preplavi ovaj elektronski dio, DJ-vi, elektronska glazba, house, za razliku možda od prijašnje godine? Pa dobro ste rekli, jako puno glazbenih žanrova, glazbenih vrsta trenutno na sceni, od te novo komponirane glazbe do elektronske glazbe i ja mislim, kako sam ja uvijek na strani rock'n'rolla, ja nisam baš pretjerano pobornik svega drugog što se događa na sceni, ali naravno da se upisimo na raspoga i da svako ima pravo sebi zabrati ono što mu duši najviše odgovara. Mi imamo tu sreću da najveći posao na svijetu još uvijek rade rock'n'roll. Još uvijek najveće stadione pune i Bruce Springsteen, i U2, i Rolling Stones. I to je ne poveznica sa našom mladosti i bendovi koji su, dakle, 70, dakle, 50 godina na sceni Rolling Stones, nešto malo manje, Bruce Springsteen, gde su najveće svjetske njuške. Neovisno, htjeli mi to, DJ, ti ljudi, od kojih smo zapravo svi učili i ovi koji se tim svim drugim glazbama bave su učili od njih. I prema tome, ja mislim da sam još u tijeku, u toku sa vremenom, barem u tehnički. U 40 godina, kad možemo očekivati novi album? Pa je. I ovaj koncert u Kranjčeviću je pokazao da zapravo i nije nam sad nužno neke nove pjesme izdavati da bismo imali razloga za održavanje i tako velikog koncerta kao što je stadionski koncert, koji ipak jedna letica više i za sve, i za cjelokupnu scenu, i za nas sam. One noći, tako je bilo svih ovih godina, one noći kad se završi jedan album, zadnji mix se napravi, zadnje pjesme na albumu,
već drugi dan ja sam kuhovula kao autor svih naših pjesama, glazbe i tekstova. Počinje skupljati, dakle, ne možeš, ako si tekstopisac, ako si autor, ne možeš prestati imati momenata, imaš naravno inspirativnih momenata u životu i manje inspirativnih. Ali uvijek se počnu nekakve skice nekim pjesama skupljati, tako da nikad tu nije potpuno zatišje. Drugo, što se ljudima čini ako vi ogolite to, sve to, pa zna se da album je zašao 2012. Sad je 2018. 6 godina nije bilo novog albuma. Manje više za to razlog je ti suvremeni alternativni način do kojih ljudi dolaze, do glazbe, do ono gdje se to sve sprži, gdje se to nema one standardne procedure kako je to bilo većinu našeg života, da ti izdaš album, nekakav CD, nekakvu ploču, kazetu ili šta je god bilo trenutno u tehnološkom džiru. Pa si onda imao nešto. Sad je to manje, pa te možda ne motivira. Mada mi imamo pjesama i 20-ak pjesama koje su pri kraju iza dva albuma pjesama. Ali, eto, još ću morati pričekati jedno vrijeme da sve to iskristalizira i da nađemo jedan pogodan moment da podijelimo te nove pjesme sa publikom. Koji je vama koncert u dugogodišnjoj karijeri onako bio najdraži? Možda kakve anegdote sa koncerta Prljavo kazališta? Pa kad ste vi na putu toliko godina i mislim ove godine, od kad je nova godina prošla iza nas ono deseci tisuća kilometara, pa onda cijeli taj rokerski život je na neki način anegdotalan u smislu običnog građanskog života. Tako da ima puno tih nekih dogodovština zgodnih i manje zgodnih i ono, izgubiš putovnicu, recimo koja na američkoj turneji, pa ne znam 5 minuta gdje mi je. A to može biti, mislim, probajte zamisliti kakve bi to sve nekakvih reperkusija imalo. Dakle, puno dogodovština, teško mi se sad ono neće da onak baš, mislim to vjerojatno ono nekakvih pubertetskih zafrkancija s nekakvim, pretpostavljati da smo nagladali taj način. Anegdote se same javljaju, one same te dovode nekakve tako smiješne situacije u životu da je to nemoguće se ne razmijati. Ovako nekoj sekundi, ja to naravno ne mogu smisliti nešto što je bilo nešto fascinantno, ovako ona, vjerujte da cijeli život je bio anegdotalan. Možda neki najdraži koncert? Najdraži koncert, to je isto jako teško. Nekako, znate, imamo jedan koncert koji je, znate, godinama televizije, Hrvatska televizija, emisija TV Kalendar, uvijek posjećivala pažnju na taj datum 17. listopada, bi podsjećala na taj koncert na Trgu Republike tadašnje. Jedan koncert koji je bio više od samog koncerta, pa onda njega u tim nekakvim razgovorima niti nije nužno spomenuti, budući da je bio povijest. Ali je sigurno bila prisutna i trema i cijele nekakve policijsko-redarstvene okolnosti oko toga su ga učinile takvim u tom smislu nezaboravno. A ovo je doista teško je izdvojiti sad. Ja imam mnogo na 1600 koncerta. To možda vam to ne izgleda niti milijarda i onako kako bi ljudi... 1600 koncerata je stravično puno. Nogometaš u svojoj karijeri odigrao jedno 500 utakmica. Znači, u Dinamu je jedno... Nema ni 10 ljudi koji su odigrali 500 utakmica u svojoj karijeri u Dinamu trenutno. Dakle, 1600 ljudi, a s time da ja sam tek 7. godine benda došao u band. Dakle, tu je puno više i to su cijelovečni nastupi, tu nisu nastupi od jedno pola sata, i tu nisu humanitarni nastupi, tu nisu računati
nekakvi prigodni aspekti sa jednom pjesmom na playback ili ne znam nešto ovako ovo, ono što isto te izveze, moraš doći u taj grad, u to mjesto i pjevati tamo ljudima, a takvih je nastupa bilo, dakle, ne znam broja. Ja koristim ovaj razgovor da pozovem sve koji nas gledaju, sve ljude koji prati Koljevo kazalište, mogu vam orijentacijalno reći gdje ćemo se nalaziti. 10. Smokvica na Korčuli, 11. Sin, 12. veliki koncert na ljetnoj pozornici u Opatiji. 15. smo u Škabrnju, dakle negdje 25. smo u Zagrebu, u Zaštiti je. Pa onda idemo kod Gradišćanstva negdje u 9. mjesecu, mislim 8. 9. Cigendorf, kod Gradišćanstva. I tako bit će puno koncerata. Mi smo u nekom slavljeničkom raspoloženju, obljetničkom, okrugla godišnjica je formiranja benda i cijela turneja prolazi u odličnoj atmosferi, pa se ne već tako biti nadalje. Kako ste birali pjesme za evo, i turneju i za ove koncerte, onako koja bi bila prva, koja bi bila negdje ono u sredini pa zadnja, kako ste to izabrali? Pa, interesantno pitanje u smislu da ne ciljate samo na koje pjesme, nego svaki rock koncert ima svoj nekakvi uvod, ima srednji dio, ima taj završni dio kao i bilo koja dramska predstava. Pa prema tome i uvijek i mi gledamo da pažnja publike bude uvijek već i samim pjesama da ne opada pažnja publike, zbog toga gledaš koje pjesme i najbolje prolaze kod publike i na koji način ih posložiti u set listu da jedna ne potire drugu i tako. Što se samih pjesama tiče, 40 godina sve ono što je radilo Prljavo kazalište, dakle mi ne možemo iznenaditi ljude pa ne odsvirati Marinu, ne? Ne možeš iznenaditi ljude pa ne odsvirati Sve lao kad si mlad. Ne, ne možeš napraviti to da ne odsviraš Ne zovi mama doktora. Dakle, u tom cijelokupnom smislu si ti vrlo predvidiv. I ljudi doće slušati pjesme baš takve kako su one nastale, pretpostavljam. I tako da smo mi u tom nekakvom faktoru iznenađenja onemogućeni, jer 10-15 pjesama su uvijek koje mi moramo iz večeri u večer izvoditi. Kakve god mi pjesme još smislili i kakve još god pjesme i albume napravili, to su pjesme koje ću ostaviti trajni znak Prljavog kazalište, mi ćemo ih morati kad god se penjemo na pozornicu pjevati. Prema tome, sve u tom smislu predvidivo, one ljudi koji prate Prljavog kazalište vrlo dobro znaju o čemu se radi i tako mi ne smijemo tu njih iznevjeriti. Želim vam još puno godina uspješne karijere, samo da ovaj slijed nastavite i dalje i hvala vam na razgovoru. Hvala i vama puno i koristim kraj ovog razgovora da pozdravim sve gledatelje TV mreže i da im zaželim svako dobro. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, vraćamo se nakon kratke pauze. Jedan od najboljih hrvatskih mladih gitarista, Splićanin Petar Čulić, održao je solistički recital u sklopu 64. Splitskog ljeta. Na rasprodanom koncertu u podrumima Dioklecijanove palače publici je predstavio klasični repertoar zajedno s onim južnjačkog ozračja. Čulić diplomirao je na Umjetničkoj akademiji u Splitu, a školovanje nastavio u Engleskoj i Njemačkoj. Dobitnik je niza nagrada na domaćim međunarodnim gitarističkim natjecanjima. Solistički i kao član komornih sastava nastupa diljem Hrvatske i svijeta. U podrumima Dioklecijanove palače publika je mogla čuti bezvremenskog Johana Sebastiana Bacha, kao i poznate skladatelje Španjolske i Brazila. Gitarist Petar Čulić otkrio nam je svoje dojmove nakon održanog koncerta. Pa mislim da je stvarno bilo jedan lijep koncert, da su ljudi uživali i eto, predivno je mjesto, predivna prigoda, mislim Splitsko ljeto uvijek je velika stvar, veliki koncert i eto, drago mi je što je koncert bio raspravljen već i prije početka
Tako da eto, zaista eto, nadam se da su svi uživali. Na repertoaru se našla i skladba Mali princ koju je skladao sam Petar Čulić. Mali princ dio je njegova drugog solističkog albuma s vlastitim skladbama. Knjiga Mali princ, u stvari, tad sam bio kod jednog profesora, kod Nene Munitića, koji je vidio neki talenat moj vezano za skladanje. Onda mi je rekao, pa eto, zašto ne bi uzeo neku knjigu pa po tome da te možda nešto to inspirira. I onda sam tako izabrao Mali princ i tako je sve počelo i kasnije sam dalje nastavio skladati. Općenito je to... Znači, iz života nešto čisto za dušu, što bi se reklo. Sve za dušu. Gitarist nam je otkrio kako je došlo do klasičnog i nešto modernijeg glazbenog repertoara za ovogodišnje splitsko ljeto. Eto, ljeto je, tako da mislim da nije bilo smisla da sad previše idem po nekim starim vremenima, iako je bilo i starih vremena i to praktički dosta, ali u svakom slučaju eto, napravio se jedan miks u kojem mislim da je svako mogao pronaći nešto što mu je bilo sigurno zanimljivo. Ravnatelj glazbenog programa Ivo Lipanović izrazio zadovoljstvo što su na 64. splitskom ljetu nastupili neki od najboljih hrvatskih gitarista, među kojima i Petar Čulić. Ja sam jako zadovoljan, pogotovo što evo već je treći, rekao bih, sjajni splitski gitarist sa međunarodnom karijerom nastupio na splitskom ljetu. Znači, imali smo Srđana Bulata prije dvije godine, prošle godine Gorana Listeša i sad Petra Čulića. To je jedna splitska reprezentacija koja se mogu podičiti i veći gradovi od Splita i baš sam jako zadovoljan što smo uspjeli takva tri gitarista dovesti na splitsko ljeto. I strašno sam zadovoljan koncertom, to je jedan suptilan, izvanredan, tehnički savršen gitarist, vrlo, vrlo emocionalno produhovljen i ja sam jako zadovoljan. Nakon kraja službenog repertoara, Petar Čulić iznenadio je domaću i stranu publiku izvedbom splitskog kola na gitari. Posebno je oduševljenje izazvao skladbom Galebija kojom je odao počast velikom Oliveru Dragojeviću. Publika imala je priliku čuti izvrstan gitaristički koncert Petra Čulića, čija je kvaliteta prepoznata diljem svijeta. Njegova virtuoznost i uronjenost u svaku izvedbu pokazala je zašto je jedan od najboljih hrvatskih gitarista. ...2018. godina je Europska godina kulturne baštine, čemu općina Klis nadomak Splita doprinosi brojnim projektima i aktivnostima. Zalaganje za kulturnu baštinu, ali i bogatiju turističku ponudu, urodili su plodom i u tom smjeru će se Klis dalje nastaviti razvijati. No paralelno s turističkim uspjesima ostvaruju se i značajni rezultati kod realizacije infrastrukturnih projekata.
Tvrđava Klis i općina Klis u 2018. godini ostvaruju velike pomake u smjeru revitalizacije i valorizacije kulturne povijesne baštine, koji donose veoma dobre rezultate. Tvrđava ostvarila čak 60% više posjeta u odnosu na prošlu 2017. godinu. Za lipanj recimo imam podatke, lani smo imali oko 5.500 posjetitelja, ove godine preko 9, to je za lipanj, dakle na razini godine to će biti još puno više, trenutno je povećanje 60% ovu godinu, što se tiče noćenja nekakvih 52%, tako da dobro, ne treba robovati brojkama, meni su draže one brojke što se tiče prihoda, nije bitno koliko ljudi samo dođe na tvrđavu, bitno je koliko mi zapravo kao lokalna zajednica tu koristi ostvarimo, koliko u konačnici i svi oni koji se bave turizmom, od iznajmljivača, od ugostitelja, od prijevoznika, koliko oni svi zarade, meni je drago da ljudi imaju nekakav dodatni prihod. A dodatan prihod svim mještanima plod je dugogodišnjih napora općine Klis da se tvrđava i kliška kulturna baština revitalizira s ciljem pokretanja kulturno-povijesnog turizma na prostoru jednog od najstarijeg i najvažnijeg hrvatskog povijesnog grada. Turizam je odlična stvar, on je odlična gospodarska grana, ne trebamo ga se bojati. Mnoge destinacije diljem svijeta, pa i male, ovakve kao što smo mi žive od turizma desetljećima, nema razloga da mi njega gledamo kroz nekakvu drukčiju prizmu. Ovdje u Klisu radimo sve na tome da suživot turista i lokalnog stanovništva bude prisutan u svakom trenutku, dakle da veliki broj turista niti malo ne poremeti život mještana. Načelnik općine Klis Jako Vetman nada se kako će Klis u skoroj budućnosti prijeći magičnu brojku od 100.000 posjetitelja, te je najavio kako će se u slučaju nastavka ostvarivanja izvrsnih turističkih rezultata smanjiti cijene vrtića. Povećanjem prihoda s Kliške tvrđave lako je donositi odluke. Dakle, 3 milijuna kuna koje ćemo ove godine imati, to je velika stvar i onda je lako biti načelnik općine Klis. I sad razmatramo tu situaciju, smanjiti cijenu vrtića. Dakle, kroz prihod od tvrđave smanjiti cijenu vrtića, ićemo sa subvencijom, vjerojatno sa višečlane obitelji, a onda kasnije i za sve. Iz proračuna će se izdvojiti i novac za financiranje radnih bilježnica i ostalih materijala za učenike osnovnih škola s područja općine Klis. Same socijalne mjere odnose se u prvom dijelu na radne materijale, jer županija ove godine kupuje svim učenicima udžbenike. Mi ćemo radne materijale, to je vrijednost nekih 200.000 kuna. No općina Klis također izdvaja novčana sredstva i za stipendije učenika, javni prijevoz te za vrtiće. To je sve skupa jedna dobra priča jer ovaj porez na dohodak koji stanovnici općine Klis uplaćuju, općini Klis mi ga njima vraćamo i to je onda dobra stvar. 300.000 kuna izdvojit će se i za stanovnike obeštećene u požaru. Imali smo lani požar u Klisu, u Kliskosi. Tamo je bilo dosta štete, nažalost nismo dobili nekakvu odštetu, naši stanovnici nismo, pa ćemo 300.000 kuna obeštetiti one koji su temeljem procjene tadašnjeg povjerenstva zapravo loše prošli, nažalost. Velika novčana sredstva ulažu se i u infrastrukturu. Sad će se raspisati javna nabava za kompletnu rasvjetu tvrđave Klis, Knežev dvor, vrijedan ukupno 1 milijun eura na kojem smo radili dugo godina, je otvoren ove godine za sve posjetitelje. Po svim naseljima općine Klis, od igrališta, nerazvrstanih cesta, led rasvjete, svega onoga što čini život u nekoj lokalnoj zajednici, zapravo sve smo to radili proteklih godinu dana. U planu je izgradnja montažnog amfiteatra u vrijednosti nešto manje od 7 milijuna kuna, ali i brojni drugi projekti. Evo i ovaj prekrasan ovdje objekt pošte, u dogovoru s Hrvatskom poštom zamijenit ćemo tu nekretninu, mi ćemo preuzeti ovo, ovdje će biti suvenirnica s javnim WC-evima, a pošti ćemo osigurati jedan manji prostor, njima dovoljan. Otkupili smo zemljište za parking u centru Klisa, otkupljujemo i ostala zemljišta na području naše Zagore za izgradnju mrtvačnica, za izgradnju dječjih igrališta, tako da naš prihod, naš proračun je narastao za 4 puta i to je dobra stvar u ovoj cijeloj priči. Imamo dovoljno imovine, nudimo mladim obiteljima, dakle zemljište u zakup. To su sve nekakve dobre stvari na kojima radi jako mali broj ljudi i onda dosta smo umorni, ali sretni što svoju lokalnu zajednicu možemo oplemeniti. Što je sve još općina Klis postigla, prezentirat će se na svečanoj sjednici koja je zakazana za 9. kolovoza. U Splitu je predstavljen još jedan zanimljiv projekt pod nazivom Site Run. Cilj projekta je proširenje turističke ponude i znamenitosti grada kroz interaktivnu aplikaciju koja pomaže trkačima da upoznaju grad kroz rekreaciju. Ukoliko ste sportaš ili se pak rekreativno bavite trčanjem i želite za vrijeme rekreacije upoznati ostale sadržaje grada, bez da se zaustavljate i tražite zanimljivosti putem klasičnih mapa, ovoga ljeta startup projekt ima zanimljivo rješenje za vas.
Naime, nismo mogli zabrati bolji grad za ovu prezentaciju, s obzirom da grad Split ima nevjerojatne potencijale, a u dokaz tome je i naš splitski polumaraton koji se događa u predsezoni i koji okuplja preko 2000 sudionika iz 40 zemalja svijeta. Intencija nam je bila ne samo da primjerimo nove mobilne tehnologije, jer vi ste dobili nagradu i kao startup tvrtka, već nam je intencija bila za našim gostima u destinaciji stvorimo jedan novi turistički proizvod koji će nam omogućiti besplatno da znači ne mijenjaju svoje životne navike. Budući da znamo da u EU ima preko 50 milijuna ljudi koji se bavi trčanjem, onda bi bilo šteta ne iskoristiti tu nišu i tim gostima koji ovdje dolaze da priuštimo mogućnost da u svojim tenisicama znači obiđu Split, a usput nauče nešto o našoj kulturi, o našoj povijesti, pa tako dok budu trčali od Makete do našeg Marjana, čuti će ponešto o našoj Dioklecijanovoj palači, ponešto o našoj Marmontovoj ulici. Imat će priliku čuti šta je fjaka, kako kod nas buše bura, di se kupuje hrana, kako se ona priprema, a sve sa ciljem da što bolje promoviramo našu destinaciju. SiteRun je startup projekt primarno dostupan kroz aplikaciju koja sportskim turistima i rekreativcima omogućava bolje upoznavanje zanimljivosti grada. Drago mi je što je SiteRun došao iz Split i drago mi je što je turistička zajednica grada Splita prepoznala ovaj projekt, odnosno prepoznala ovu jednu nišu turista. Znači, kad dođemo u jednu novu destinaciju, da ne znamo gdje bi išli trčati i zapravo dok smo i trčali nismo znali pored čega trčimo. SiteRun mobilna aplikacija je zamišljena upravo da spaja to trčanje i turističko razgledavanje. Pa evo danas u Splitu naši trkači krenuli su kod Makete grada tu na rivi i imali su priliku kada znači, startaju aplikaciju dobiti upute gdje se nalaze i u kojim smjerom će ići. Aplikacija ih cijelim putem navigira, znači, što znači da ih navigira, da im daje doslovce upute trči ravno, trči lijevo ili skreni desno kako već slijede. I dok oni trče, bez da moraju gledati u mobitel, dobivaju informacije o nekakvim atrakcijama pored kojih trče. Odlična je tura, zaista dvije su stvari. Em se može ležerno trčati Splitom po turističkim lokacijama, ali i izvan njih. Dakle, neko ko nije stalni gost Splita može poznati neke stvari. A s druge strane, zaista u 40 minuta se puno toga vidi i čuje što je najbolje. Ono što mi je bilo baš fora je da čujem Spličanku kako mi govori i svađa se sa jednim Zagrepčanom, pa šta su štenge, šta su skaline. I to na neki način zapravo svakog trkača nekako zabavi i tih 43 minute u ovoj prvoj trci su zaista prošli u čas. I odlična je stvar zapravo to što nije bitno koliko osoba brzo trči ili hoda, koliko se brzo kreće, zato što je prilagođena tura da se audio zapisi pale zapravo kada osoba dođe na tu točku. Aplikacija je trenutno bazirana samo na džogere i trkače, primarno na lokalitetu središta grad, no najavljuje se i proširenje aplikacije na šire područje Splita, ture za bicikliste i područje ostalih sfera sporta, te se projekt jako brzo širi i povezuje s ostalim srodnim projektima i aplikacijama u Hrvatskoj i inozemstvu. Vjerujemo donekle da je i ovakvi novi turistički proizvod razlog zašto Split jedini nije imao srpansku rupu, odnosno zašto smo mi, za razliku od drugih gradova, ovi vikend imali povećanje i to znatno. Znači, nastavit ćemo i dalje razvijati nove proizvode, koristiti nove IT tehnologije i pomagati startup tvrtkama kako bi one svoje znanje i iskustvo evo, upravo u Splitu plasirali na tržište. Da. Evo, upravo je gospođa Sandra malo prije spominjala bicikliste i druge rute i okolne destinacije, stoga su danas naše kolege iz drugih turističkih zajednica ovdje, upravo kako bi mi sada razgranali ovu priču i dodali ove segmente dodatne koji će osnažiti ovaj projekt i dati našim gostima još dodatne informacije, a i mogućnost da znači ne samo trkači, već i evo, pričali smo i o pješačkim stazama i o biciklističkim stazama, znači intencija je da se cijeli projekt razgrana. Projekt je inicijalno zamišljen za trkače. Mi smo krenuli da to predstavimo trkačkoj niši, međutim vidimo da u razgovoru sa našim partnerima, kao što su turističke zajednice, postoji taj interes, znači da li su to hodači, odnosno biciklisti. Vidjet ćemo, s obzirom mi smo start-up i dosta toga važimo u kojem smjeru ići, ali ako se pokaže da naši partneri žele imati nešto tako i za bicikliste, onda stvarno nama nije problem od jednog SiteRuna možda otvoriti jedan SiteBike ili bilo što SiteWalk u tom smjeru ići. Tu stvarno nemamo ograničenja, mi sad već radimo na nekim inovacijama s kojim bi aplikaciju poboljšali.
Ovu aplikaciju možete besplatno preuzeti na vašem pametnom telefonu i opušteno uživati u trčanju gradom, dok vas ona sama obavještava koje turističke, kulturne i ostale zanimljivosti grada Splita se upravo nalaze u blizini vas. Pomorski muzej u Splitu ove godine obilježava 100. obljetnicu završetka Prvog svjetskog rata izložbom I nakon rata rat, kojom predstavlja privatnu zbirku Anđela Miklića, kolekcionara predmeta vezanih uz ratne mornarice koje su obitavale I ratovale na Jadranu. I nakon rata, rat. Izložba je koja sadrži predmete vezane uz Prvi svjetski rat, posebno na Jadranu. Predmete koji su poznati pod nazivom militarija. Radi se o zbirci predmete I ostalih artefakata ratnih mornarica različitih nacija, a naročito Austro-Ugarske I Njemačke, koje su pretežito obitavale I ratovale na području Jadrana. Hrvatski pomorski muzej s ovom izložbom slavi 100. obljetnicu završetka Prvog svjetskog rata. Prisjetimo se, svi su prije 4 godine, ne samo u Hrvatskoj, nego I diljem svijeta, kulturne institucije I udruge slavile početak Prvog svjetskog rata. Slavio je Hrvatski pomorski muzej Split I to nizom događanja. To je bilo vađenje potonulog povijesnog broda Istranka, bile su I 2 izložbe, žalobni konvoj I odvažni momci. Međutim, ono što je bitno je to da Hrvatski pomorski muzej baštini veliki broj predmeta koji se tiču Prvog svjetskog rata I koje je već predstavio prije 4 godine. Zbog toga smo se ove godine odlučili predstaviti jednu privatnu zbirku Anđela Miklića koji baštini preko 1300 predmeta. Izložba predstavlja I dio hrvatske kulturne baštine, jer sadrži mnoge predmete koji dokazuju I sudjelovanje Hrvata u pomorskom ratovanju u Prvom svjetskom ratu. Radi se o rekvizitima, osobnim predmetima mornara I časnika, časopisima I ostalim spisima na hrvatskom jeziku, što dokazuje kako su Hrvati hrvatski jezik imali važan utjecaj u ratnoj mornarici Austro-Ugarske monarhije. Prvi svjetski rat, iako je doba velikog napretka tehnike, Jadran nije doživio da je bio pozornica velikog rata. Međutim, možemo kazati da se događale su se znatne podmorničarski sukobi I također otranska baraža koju su saveznici pokušavali probiti u nastojanju da uđu u sami Jadran. Austrijska I njemačka flota su naravno te pokušaje nastojali osujetiti, tako da se dogodilo niz bitaka, Otranska bitka recimo, kojima su znatni gubici bili za obe strane, ali ipak možemo kazati da je uspjeh bio na austrijskoj strani jer te podmornice, premda nisu izašle iz Jadrana, su ipak očuvale svoju obalu, znači nikada nije došlo do većeg proboja tih baraža. Mnogi artefakti ove zbirke sadrže znamenite povijesne činjenice iz tog doba, vezane za podmorničko ratovanje, programa unapređenje flote Austro-Ugarske I Njemačke mornarice, takozvani Flottenverein, I mnogih predmeta izvađenih z dna Jadranskog mora koji ukazuju kako je Jadran bio poprilično aktivna fronta, naročito podmorničkog obrambenog ratovanja. Oko 360 mornara iz Austro-Ugarske monarhije je stradalo u Prvom svjetskom ratu I ta se brojka za nas možda ne čini znatna, ali kada pogledamo recimo zanos koji je vladao u čitavoj Austro-Ugarskoj monarhiji vezano za tu jednu tek stasalu mornaricu, o tome govore recimo predmeti izuzetno zanimljive teme, to je udruženje za unapređenje Austro-Ugarske ratne mornarice Flottenverein koje je recimo prodavajući značke I razglednice koje posjetitelji mogu vidjeti na izložbi kupili o svojoj mornarici, jedan brod I jednu podmornicu I koji su izdavali časopise uz godišnje priloge od par desetaka kruna su trebali na dopisnicama naznačiti željeli primati časopis tog društva na hrvatskom ili na njemačkom jeziku. Tako da naš jezik bio jako bitan u mornarici I općenito možemo se ponositi sudjelovanjem u njoj. Ova izložba je samo mali dio velike kolekcije Anđela Miklića, koji sa povjesničarskom strašću prikuplja predmete već dugi niz godina. Većina predmeta je u izvrsno očuvanom stanju, a mnogi od njih su jedini sačuvani primjerci u svijetu.
Zašto je ona, ova zbirka, recimo, jedinstvena? Jedinstvena je po tome što ona sadržava jedinstvene predmete. To su vam pojedini predmeti koji su jedinstveni, jedini sačuvani primjerci u cijelom svijetu. I na što je gospodin Mihlić jako ponosan i da kako i mi smo jako ponosni. I htjela bih istaknuti i to da iako on nije po svojoj profesiji povjesničar, ali on kao pravi povjesničar zna kurikulum vitae svakog predmeta kojeg on baštini. Znači o svakom brodu, o svakoj odori, o svakom onom ordenju koje su dobivali ti časnici nakon Prvog svjetskog rata. I to je zaista fascinantno. Eto. Iduće godine najavljuje se i drugi dio izložbe Anđela Miklića koja sadrži predmete i artefakte ratnih mornarica iz perioda prije i poslije Prvog svjetskog rata. Mi planiramo za iduću godinu jer je zaista šteta ne predstaviti drugi dio kolekcije gospodina Anđela Miklića. Znači njegova kolekcija sadrži 19. stoljeće, ali ne samo Prvi svjetski rat, nego sve do 1450. godine. Znači, tu je i mornarica NDH, Nezavisne države Hrvatske, i mornarica u Drugom svjetskom ratu. Htjela bih istaknuti to da, bez obzira da je to privatna zbirka, da je i ona naša nacionalna hrvatska baština i mi se evo nadamo da će ona jednoga dana se udomiti u nekom prostoru u kojemu će ona biti dostupna široj javnosti. Izložba je osim obljetnice također i posvećena svim palim hrvatskim i ostalim mornarima i časnicima koji su dali svoje živote za obranu Jadrana u Prvom svjetskom ratu, kao i svim ostalim sudionicima u pomorskim ratovima tog doba koji se sa svojih ratnih patrola na moru nikada nisu vratili na kopno. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali. Hvala vam što ste bili s nama. Budite s nama i sutra jer ponovno donosimo zanimljiva događanja i još zanimljivije ličnosti. Sve ljetne radosti pratite u Ljetu u mreži svakim danom od ponedjeljka do petka u 20 sati i 5 minuta.